onda odlučim da uradim i brzi antigenski test. Razgovarao sam sa laboranticom i osobom koja mi je uzela uzorak. Naravno, nisam htio da radim PCR test, da me zabijaju do moždane tekućine. I pitao sam me kako uzima uzorak, ona je objasnila, ulazi u nosnicu, blago, ja sam rekao, molim te, budi vrlo blaga, pogledao sam drce kojim to radi, bila je blaga, uzela je uzorke i analiza... Semir Osmanagić je krajem ljeta prošle godine zaradio bolest pluća i dišnih puteva. Kako je to moguće budući da svakodnevno udiše negativne ione u tunelima za koje tvrdi da su najljekovitije mjesto na planeti? Kako je moguće da se razboli čovjek sa 100% životne energije koju posjeduje zahvaljujući izloženosti bosanskim piramidama? Čovjek koji pije super ljekovitu vodu. Moguće je. Naivnom i bolesnom narodu prodaje jedno, a on kupuje drugo. Poziva ih da se liječe u tunelima, a on odlazi kod doktora. Ismijava pandemiju i loži Novaka Đokovića na antivakserizam, iako je svima jasno da to radi reklame, a na pitanje je li cijepljen ne želi odgovoriti. Javno blati medicinu i doktore, a privatno traži njihovu pomoć. Što više, zove hitnu pomoć da dođe po njega. Zove hitnu pomoć, dolazi hitna pomoć, njih troje. Bez obzira je li riječ o šarlatanu ili o mačku koji u ogledalu vidi lava, umjesto šešira na glavu bi mogao staviti krunu. Gospodine Osmanagiću, vi ste nama vrlo važni u ovoj državi. Ja sam član 2 Svjetske akademije nauke i umjetnosti. Doduše, ja nikad ne insistiram da me zovu akademik. Šta ćete vi za svog života još otkriti? Pa nakon sam otkrio najveće piramide na svijetu i najstarije i energetske mašine, revolucionarno.